i gledatelji sve vas srdačno pozdravljamo. Danas nastavljamo serijal iz isoga života. Ja sam Ivan Đidara i krećemo sa jednom temom koja je vrlo vrlo ozbiljna. Danas imamo temu nedopustiva greška vjerskih vođa i naroda. Ali moramo najprije otići u Izrael, u Jeruzalem. Ovu fotografiju smo već više puta vidjeli, ali dobro je da se uvijek malo podsjetimo. Ovdje u sredini vidite e, zlatnu kupolu. To je zapravo džamija, ali više kao neka uspomena, kao neki spomenik. Ali evo se vidi jedna manja kupola, ona je zapravo, kažu, srebrna, ali je potamnila od vremena, to je jedna ogromna džamija, isto, gdje stane jako puno ljudi. I to je plato na kojem je bio nekada hram. A ovdje dalje vidimo mjesto gdje je Isus često dolazio. A to je mjesto gdje je Isus se molio, gecemanski vrt, i tu su stare masline. Ali mi idemo u Nazaret, nedaleko od... Jeruzalema je Nazaret i kao što možemo vidjeti na ovoj fotografiji, to je područje brežuljkasto i kuće su jako sabijene, malo ima zelenila. Ali ovdje vidimo jednu veliku građevinu, jednu crkvu koju zovu crkva Navještenja. Postoji jedna teorija, jedna tradicija da je tu nekada bila kuća od Marije i Josipa. I onda su kasnije kad su dolazili tu križari i još malo kasnije, onda su tu uglavnom donosili arhitekturu iz Europe i evo tu se sad prikazuje ova crkva kao crkva navještenja gdje je Mariji navješteno da će roditi Isusa. Dakle, radi se o Nazaretu, iako je Isus rođen, kao što znamo, u Betlehemu, ali da vidite malo i ovu građevinu, to su bile prelijepe građevine, gdje uh, dolaze turisti da vide ali kao što vidite to sve nije autentično nego to je tradicionalno tumačenje ovo je unutrašnost te crkve ali kao što smo kazali nama je poznato da je isus rođen u betlehemu a zanimljivo je da ondašnji ljudi koji su vodili ondašnju crkvu da tako kažemo uh, stalno su Isusu pripisivali on je iz Nazareta. A nikad ga nisu pitali, pa dobro, gdje si ti rođen? Oni su smatrali da to ni ne treba pitati, jer on je Nazarečanin. I onda su rekli, može li iz Nazareta doći što dobro? Vrlo interesantno. A da su ga pitali, on bi rekao, ja sam rođen u Betlehemu. I to bi se poklapalo s proročanstvima. Dakle, Nazaret je mjesto Isusova odrastanja a ne rađenja. I tu su napravili prvu grešku u procjeni oni ljudi koji su pratili njegov život, a ljudi koji su vodili crkvu, da tako kažemo. Dakle, cijelo vrijeme, do njegove 30. godine, mještani su ga poznavali kao običnog dobrog majstra. E, jednog finog čovjeka, drugodjelju, radišnog, poštenog. Odjednom on se pojavljuje na obali rijeke Jordan i pristupa krštenju. Ivan Krstitelj ga krštava uranjavanjem, onda putuje, propovijeda, liječe, čini čuda i nakon iznosnog vremena on dolazi u Nazaret u sinagogu. Od početka svog rada Isus nije bio sa svojim e, sumještanima dugo već, ali tu je sada došao i tu ga neki znaju iz tog vremena. Kad se ponovno pojavio u njihovoj sredini njihovo zanimanje i očekivanja dosegla su vrhunac jer im je na neki način, da tako kažemo, nedostajao. Bila je subota, bili su u sinagogi, bili su tu njegova majka, braće i sestre, i sve su oči bile uprte u njega. Bile su tu lica koja su ga poznavala od djetinstva i sada su pokušali da nešto zaključe kakav je sada u odnosu na ono vrijeme kako su ga priznali. U redovnoj službi za taj dan starješina je čitao iz spisa starozavjetnih proroka i hrabio narod da se još uvijek nada dolasku Mesije. To je zapravo bila jedna velika nada izraelskog naroda. Zašto? Pa oni su pod tim rimljanima počinjeni i sad slušaju u sinagogi kako ipak očekuju da će Mesija doći. I to vjerojatno vrlo skoro, jer je zolom kako bi se to kazalo navršio svoju mjeru od tih okupatora i oni su se nadali da će mesija okončati zlo i uspostaviti slavnu vladavinu mira sarješina je opisivao slavu mesinog dolaska ističući misao da će se on pojaviti na čelu vojske koja će osloboditi izrael pazite ovo je vrlo interesantno znači on je tako zamišljao jer <laughs> okupatore koji su na svjetskoj razini jaki njih samo može zaustaviti vojska tako je on to razumio tako su se nadali oslobođenje od rimskog jarna koje je tada vladalo svijetom to je njima bilo glavno što bi trebalo riješiti tako su razumjeli Isus je te subote bio zamoljen da učestvuje u sinagogi, u službi. To je vrlo zanimljivo. Znači, dugo ga već nisu vidjeli i sada oni mu daju da učestvuje u službi. I tamo u evanđelju koje je pisao Luka u četvrtom poglavlju, a 16. i 17. redak čitamo, on kaže ovako, on ustade da čita, pruže mu svitak proroka Izaije. Tamo piše da je on dobio svitak. I onda je on otvorio i čitao je iz knjige proroka Izaije. A ovaj tekst koji je čitao glasi ovako. Na meni je duh gospodnji, jer me pomazao. Poslao me da donesem radosnu vijest siromasima. Da navijestim oslobođenje zarobljenicima i vraćanje vida slijepcima da oslobodim potlačene da proglasim godinu milosti gospodnje. I onda tamo kaže tekst Smota svisa, svitak, vrati ga poslužniku. Oči svi u sinagogi bijahu uprte unj, svi su mu odobravali i divili se lijepim riječima što su izlazile iz njegovih usta. Moralo je to biti stvarno lijepo kad je on čitao taj tekst. Ljubazno, prijateljski, ozbiljno, svečano. Isus je stajao pred narodom u toj sinagogi kao živi tumač proročanstava koja su govorila o njemu. O tom događaju u knjizi Isus život na strani 180. stoji objašnjavajući riječi što ih je pročitao govorio je o Mesiji kao pomagaču ugnjetavanih, osloboditelju zarobljenih i bolesnih, kao o onome koji će vratiti vid slijepima i otkriti svijetu svjetlost istine. Njegovo utjecajno postupanje i čudesno značenje njegovih riječi prožili su slušatelje takvom silom kako nikada ranije nisu osjetili plima božanskog utjecaja, rušila je svaku prepreku i kao i Mojsije promatrali su nevidljivoga. Budući da su njihova srca bila pokrenuta svetim duhom, odgovorili su usrdnim amen i hvalima, hvalili gospodina. Dakle, kad su oni čuli kako on čita, kako govori i kako su osjetili da je to proročanstvo što je njima bitno i da će se to uskoro ostvariti bili su sretni i kad je isus to pročitao rekao je vrlo značajne riječi danas se ovo pismo koje ste čuli svojim ušima ispunilo umjesto da izazove takva izjava usklike sreće i oduševljenja pretvorilo se u tugu i otpor slušatelja. Nevjerojatno, jako smijem reći nezamislivo, da poslije takvog jednog čitanja i poslije onoga oni su o njemu zapravo i čuli što on radi u drugim mjestima. Zamislite, oni su se pretvorili u nekakve čudne slušatelje. Zašto? Pitamo se. Oni nisu očekivali ispunjenje pisma o Mesiji na taj način. I sad smo došli do glavnog problema. Znači, oni su zamislili ispunjenje e, dolaska Mesije na jedan, rekli bismo, svjetovni način. Da dođe u slavi, da nekako ima puno vojske, da pokaže da je jači i da će pobijediti Rimljane. Međutim, Isus nije tako došao. I to je bio razlog što su se promijenili njihovi stavovi. Oni su očekivali da će Mesija doći u svjetovne sili, kao što smo rekli i slavi, kako oni zamišljaju oslobođenje. Kad ono skroman, jednostavan, ponizan, ljubazan, ali i privlačan Mesija, ali koji se nije uklapao u njihova očekivanja. I tu je problem. Vidimo li mi kako se vrlo ozbiljne stvari mogu krivo razumjeti. Iako su čuli da on liječi od neizlječive bolesti, kao što je bila guba u ono vrijeme, otvara oči slijepcu od rođenja, hrani mnoštvo s malo hrane, diže mrtve, oprašta grijehe. Ipak, to im nije bilo dovoljno kao razlog da ga prihvate kao mesiju pa što je onda još trebao raditi po njihovom trebao je nastupiti na svjetovni nekakav način vrlo interesantno važniji im je bio svjetovni doživljaj slave kako su to naučili kako to rade svjetovni vladari i kakva duhovna sljepoća se otkrila kako su oni razumjeli riječi koje je isus pročitao i njegov komentar. Evo čitamo dalje iz ove knjige Istor život, ovaj dio. Oni Izraelci, djeca Abrahamova, bili su prikazani kao da se nalaze u sužanjstvu, tako su oni to razumjeli. A vijest im je bila upućena kao zarobljenicima koji se trebaju osloboditi od sile zla, kao onima koji su u tami i kojima je potrebna svjetlost istine. Njihova je gordost bila povrijeđena, a strahovanja pokrenuta. Znači, oni su, kroz to što Isus govori, gledali da On govori njima, da su oni slijepi, da oni trebaju pokajanja, da oni trebaju promjenu, da trebaju oprost. Oni su smatrali da su e, superiorniji od ovih drugih naroda. Pa jesu, pospoznaj. Ali oni su smatrali da su oni jako dobri, da su spremni za spasenje, a ovi drugi su za uništenje. To je vrlo interesantno. Dalje kaže tekst, Isusove su riječi pokazale da je njegov rad za njih posve različit od onoga koji su željeli. Njihova se dijela mogu podrugnuti neposrednom ispitivanju. I unatoče njihovoj točnosti u obavljanju obreda, izbjegavali su ispitivanje tih bistrih, prodornih očiju. Znači, oni su u Isusu vidjeli ljepotu, dobrotu i sve što je on radio, što su čuli. Ali kad su vidjeli da je on jednostavan, skroman i da ne radi kako to rade svjetski vladari, a treba biti mesija, kako oni razumiju, oni su onda rekli, pa onda to on je taj. Kako to? Moramo ovdje nešto reći. Prema onome što nam otkriva Biblija i povijest. E, židovski narod od Abrahama. Dakle, oni su bili izabrani ne zato što su bili najbolji od svih ljudi, nego da čuvaju istinu o pravom Bogu, o Jahvi, o onome koji jest, koji stalno živi, koji je vječan, koji nema ni početak ni kraj. I sada oni su imali tu prednost i zamislite, to im je udarilo u glavu, kako to narod kaže, i oni su kazali, pa mi smo superiorni mi imamo spoznaju mi znamo o pravom bogu ovi oko, oko nas su svi promašili a oni su zaboravili da je bog njih podigao da oni drugima objave tu istinu a ne da budu oholi i da sve ove druge smatraju da su za uništenje kakva suprotnost između njegovog nauka o novom kraljevstvu i nauka što su ga čuli od svog rješenje. nisu shvatili da zapravo e, oni trebaju biti misionari i da objave to pred njima je mesija pa to je trebao biti ogroman događaj najveći događaj za njih ostvarilo se ono što Bog kaže isus nije ništa govorio njihom o njihovom oslobođenju od rimljana a njima je to stalno bilo u glavi kako to da on ništa ne spominje rimljane Ništa ne daje neke ideje kako će on to riješiti. Čuli su o njegovim čudima i nadali se da će svoju silu potrebiti u njihovu korist, u izraelsku korist. Ali nisu zamijetili nikakav nagovještaj takve namjere. I oni su postali sve otporniji. Sve više su gurali Isusa i njegove ideje o kojima je on govorio. Međutim Isus im je dao dokaz svog božanstva otkrivenjem njihovih tajnih misli i onda je isus upotrijebio jednu ilustraciju da im pokaže da zna što misle u svojom umu ali kaže se ovdje on im reče zacijelo ćete mi reći onu prispodobu liječniče izliječi sam sebe što smo čuli da se dogodilo u kafarnaumu učini i ovdje u svom zavičaju dakle oni su očekivali da on sada potvrdi svoje mesijanstvo i tu da izliječi e, bolesne, da slijepcima otvori oči, da mrtve digne ili što god su čuli da je on radio u drugim mjestima, oni su sada htjeli da se on tu dokaže. A on nastupa skromno. Samo čita e, Izaje onaj tekst i kaže, evo, danas se ovo ispunilo u vašim ušima pred vama. I onda on kaže dalje. Zaista kažem vam, Nijedan prorok nije dobro došao u svom zavičaju. U istinu, kaže vam, mnogo bijaše u u Izraelu, u dane iline, kad se na tri godine i šest mjeseci zatvorilo nebo, pa zavladala velika glad po svoj zemlji. I nik jednoj od njih nije bio poslan Ilija, dolik ženi u u Sarfati, Sidonskoj. Neki prevodi pišu Sarepti. I mnogo bijaše gubavaca u Izraelu za proroka Elizeja. I nijedan se od njih ne očisti doli naman sirac. Kad su oni to čuli, oni su bili ljuti. Zašto on govori o Jahvi, o Bogu koji je uzeo neke ljude da učestvuju u njegovom programu, koji su izvan Izraela, izvan židovskog naroda. Tu su već bili ljuti. Zašto je Bog, zašto on kao Mesija, ako je Mesija, tako govori? I onda su rekli, tko je ovaj Isus? On koji tvrdi da polaže pravo na slavu Mesije, bio je drvodiljen sin i rade je zanat sa svojim ocem Josipom. Oni ga takvog znaju. Viđali su ga kako naporno radi, penjuću se ispuštajući niz brežuljke, poznavali su njegovu braća i sestre, njegov život i rad. Vidjeli su njegov razvitak iz djetinstva i mladosti i iz mladosti u muževno doba. Premda prem je njegov život bio besprijekoran, nisu mogli vjerovati da je on obećan. Ovdje vidimo da su ovi ljudi pred kojima se Isus predstavio kao Mesija imali očekivanja na drugi način nego što je se on predstavio i pojavio. Ovim izlaganjem događa iz života starozavetnih proroka, Isus je odgovorio na pitanja svojih slušatelja. Zbog nevjernosti Izraela, Bog je upotrijebio jednu ženu iz neznapožičkog naroda u Sarepti, koja nije pripadala izabranu narodu i tamo naša utočište za svoga slugu Iliju kroz tri pol godine one suše. Međutim, ova žena bila je udostojena zato što je slijedila svjetlost koju je primila i njezino je srce bilo otvoreno za veću svjetlost koju je Bog poslao preko svog proroka. I ovdje smo sada dobili još jednu vrlo bitnu informaciju. Izraelci zbog nevjerstva bili su zaobiđeni i gubavci u Izraelu u Elizevo vrijeme. Znači, ponašali su se kao nevjerni i nisu onda ni u svojoj sredini imali takve događaje. Ali Naman, neznabožački plemić iz Sirije, bio je vjeran svom uvjerenju u ono što je pravo i osjećao je veliku potrebu za pomoć. Nalazio se u stanju u kojem je mogao primiti darove Bože milosti. Ne samo da je bio očišćen od gube, već je bio blagoslovljen znanjem o pravom Bogu. Dakle, ovo je sada jedan značajan trenutak za one ljude o kojima sada govorimo u isto vrijeme, a i za nas danas. Naš položaj ne ovisi o količini svjetlosti koju smo primili, ili informacijama, ili o znanju. Već o tome kako smo iskoristili ono što imamo. To je bitno. Kad je bio rat, onda su neprijatelji postavili mine, tako da nitko ne može preći na drugu stranu, sigurno. Međutim, tamo su bile i ploče na kojima je pisalo minirano. A ako netko samo primi tu informaciju ali ju ne poštuje nego ide dalje što će se dogoditi pa zna se što će dogoditi mina Mi će ga raznijeti vidite to je sada data jedna vrlo bitna informacija znači nije korisno samo da imamo puno informacija nego kako ih koristimo da li ih pravilno razumijemo na taj način čak i neznabošci koji izaberu ono što je pravo znači kad se radi o informacijama, koliko to mogu razlikovati, u povoljnijem su položaju od onih koji su dobili veliku svjetlost i koji tvrde da služe Bogu, ali na tu svjetlost ne obraćaju pozornost i svojim svakodnevnim životom pobijaju ono što ispovjedaju. Znači, ne vrijedi da se netko hvali, ja to znam, mi to znamo, a to su radili ondašnji naraštaj židova. Oni su se hvalili da imaju pravu spoznaju. Imali su. Ali kako se upotrebili? Evo, pred njima je Mesija. Umjesto su kazali njemu, pa mi smo to malo drugčije zamišljali. Ili puno drugčije. Ali ti radiš velike stvari koje nitko ne radi. Dižeš mrtve. Otvaraš oči s I evo, vidimo da smo krivo razumijevali stvari. Ne! Oni ga odbacuju. Isuse je riječi slušateljima u sinagogi udarile su u korijen njihove samopravednosti. Ovo je sada jako tužno. Znači, oni su smatrali sami za sebe da su pravedni. I što sad dalje kaže? Čineći ih svjesnima gorke istine da su se udaljili od Boga i izgubili pravo da budu njegov narod. Zamislite, izabrani narod dolazi do točke da je takav u svom razumijevanju da je on izgubio tu prednost. Svaka riječ sjekla je kao nož kad im je bilo izneseno njihovo stvarno stanje. Sad su prezirali vjeru kojom ih je Isus u početku nadahnuo, možemo reći oduševio kako su ga slušali. Nisu htjeli priznati da je on koji je potekao iz siromaštva i nižih slojeva bio bilo što drugo do običan čovjek. Ovdje je sada interesantno, da ga u početku rado slušaju, o mesi imaju veliko mišljenje, pa čak i o njemu su slušali e, tako velike stvari koje ne može čovjek napraviti, kao što je dizanje mrtvih ili liječenje od bolesti od kojih nitko ne može izliječiti, nego su ga smatrali obitnim čovjekom. Zašto? Zato što su ga vidjeli da je tu radio s njima, da je bio kao jedan od njih. To je vrlo interesantno. A Bog je htio da pokaže da se može živjeti jednim posvećenim životom i u ovom svijetu, kao što je to radio Isus. Kad ih je Isus upozorio na blagoslove dane neznabošcima, jer svi su Boži, pa i oni neznabošci, treba doći do njih, pokrenula se žestina nacionalnog ponosa. Zapazimo sad ovo. Nacionalni ponos njegovih slušatelja i njegove riječi ugušila graja mnoštva ovi ljudi bili su ponosni na držanje zakona ali sad kad su njihove predrasude bile povrijeđene bili su spremni počiniti ubojstvo skup se razišao i uhvativši isusa izgurali su ga iz sinagoge i iz grada svi su čini se željeli njegovo uništenje požurivali su ga do ruba provalije namjeravajući ga srmoglaviti niz liticu u provaliju. Zrakom su letjeli uzvici i kletve. Neki su bacili kamenje na njega, kada je iznenada iščeznuo između njih. Ovo je stvarno šokantno. Da u početku, oduševljenje koje je vladalo kad je Isus čitao tekst i kad ga je počeo tumačiti, kad su čuli da se to ispunilo sada pred njima, oni se tako mijenjaju, da su ga spremni ubiti. Kako to? Ovo govori koliko je snažno e, bila, e, bio utjecaj Sotone. To su učinili sveti ljudi. Zapazimo, tako su se oni smatrali. Starješina i vjernici u sinagogi. Ponašali su se kao bezbožna i primitivna rulja pod utjecajem Sotone sveti ljudi hoće ubiti. Zamislimo. Što je on loše učinio? Pitamo se. Kako to da su zaboravili ona dijela o kojima su čuli? Anđeli su zapravo zaštitili Isusa i tako im je umaknuo. Inače bi ga najvjerojatnije tamo strmoglavili i niz liticu. Nisu ga mogli naći, nestao im je iz vidokruga. Kakva greška starješna i sinagoge i naroda? Vjernici, dakle, u početku oduševljeni postali su moguće ubojice. Kako vam to zvuči? Vjernici su postali nevjernici unatoč dokazima. Ovdje vidimo opet kako se to moglo dogoditi. Jedino tako da je Sotana vršio utjecaj i ljudi se nisu molili Bogu da im pomogne da prepoznaju trenutak, nego su počeli na svoj način, da tako kažemo, rješavati situaciju. A zapravo su anđeli zaštitili Mesiju. Anđeli i danas djeluju među nama. Ja sam imao priliku sam doživjeti neke situacije teške gdje su anđeli sigurno intervenirali a isto tako i neki drugi koje sam sreo. Ali budući da je dosta ljudi iz ovih krajeva išlo raditi u neke druge zemlje, dogodilo se da nam priča jedna osoba koja se je vraćala iz Njemačke. A ti ljudi su onda premoreni, dugo voze i dogodilo se baš da je problem bio u Zagrebu na jednom raskrižju. Netko je projurio kako se ono kaže, u zadnjem trenutku kroz crveno, a ta naša osoba o kojoj sad pričam je dolazila iz Njemačke i taj koji je projurio kroz crveno je udario u prednji dio automobila i automobil se ovako samo zaokružio, zavrtio i ta osoba koja priča, radi se o jednoj ženi, je ispala iz auta. I kad je ispala, Onako sve je okolo ostalo od guma, crno na asfaltu, još onako jako. Vidio se trag i ovaj je izkočio iz raskrižja njegov auto, a ona je ostala tu jer se auto zavrtio. Kad je izašla van, onako sa šokirana gleda, gleda u sebe, čitava je. I onda kaže ona, pričala nam je, ona je klekla na sred raskrižja i digla ruke i kaže, Bože spasio si me. Bila je situacija sto posto da, da je pogodio u sredinu. Ali udario je samo u najprednji dio i auto se ovako zarotirao. E, možda i vi koji ovo pratite ovo predavanje imate e, slučajeva da se anđel umiješao. Anđeli su isto nevidljiva. Neki put se pojavio u vidnom obliku. U svim vjekovima anđeli su bili blizu Kristovih vjernih sljedbenika nećemo nikada doznati od kojih smo opasnosti vidljivih i nevidljivih bili sačuvani posredstvom anđela. Sve dok u svjetlosti vječnog života ne budemo sagledali Božja proviđenja. Zašto je anđeo ili anđeli, zašto su morali intervenirati kod Isusa? Pa zato što je bio Isus Mesija. On je uzao ljudsko tijelo i on je božanstvo odložio. I on se je mogao sam riješiti. Mogu je napraviti da svi odmah budu slijepi ili da popadaju. Ali on nije koristio to za sebe. Nego kao što i mi kad se molimo ili vidimo ili ne vidimo situaciju da je Bog intervenirao ili anđeli. Ali oni interveniraju. Tko je odgovoran za našu sudbinu? Tko? Odgovorni su vođe. Ponajprije. Oni upućuju narod Ovdje sad mislim na vjerske vođe, u vjerskom smislu. Čime i kamo vode narod. Ovo je lekcija vrlo teška. Teorijom, tradicijom, običajima, vjersko-političkim nacionalizmom, lažnim nadama ili biblijskom porukom koju je otkrio Mesija. Kako rade vođe? U Ivanu 14.6. stoji kaže isus ja sam put istina i život dakle isus je vjernim uzoritim životom istupao u, u praksi ali da li tako rade vođe koje upućuju ljude vjerske vođe odgovorni smo i mi za sebe sami kao pojedinci mi imamo prednost da imamo bibliju ili sveto pismo i da svatko od nas može provjeravati da li to što se zbiva je u skladu sa Biblijom ili nije. Mi imamo spoznaju o Božjem zakonu. Mi imamo spoznaju da će Isus doći. U otkrivenju piše, dođi gospodine Isus. hoće našo piše da dođe kraljestvo tvoje ili dođe kraljestvo tvoje. Dakle, odgovorni smo i mi za sebe. Odgovarat ćemo za svjetlost, za spoznaju koju imamo. Gdje je danas vjera? Gdje je Bog? Kome pripadaš? Kome ja pripadam? Kako se osjećaš? Imaš li vjeru koja te drži? Bojiš li se? Tražiš li sigurnost? Ne zaboravimo, spašavamo se jedan po jedan. Ne smijemo ni si dopustiti takvu grešku koju su počinili starješina i vjerništvo one subote u Nazaretu. To je snažna poruka za nas danas. Nažalost, tu grešku su nešto kasnije počinili starješne i vjerništvo i u Jeruzalemu. Vođe nisu znale drugi način da se riješe Isusa, pa je glavni rabin predložio. Vi ništa ne znate, kaže citat Ivan 11.50. Vi ne mislite da je za vas bolje da jedan čovjek umre umjesto naroda, nego da sav narod propadne. Dakle crkveni vođaj zaključuje najbolje da ga ubijemo. Nažalost, cijeli narod, tadašnji Izrael, zvanično su odbacili vjeru u Mesiju. Unatoč njegovu svetom karakteru i svim čudima, duhovna sljepoća je prevladala i odbacili su nadu u spasenje. I zato zaključimo. Najveću grešku možemo počiniti ako iz svojih računa izostavimo vječnost. Dakle, Mesija se treba pojaviti da cijeli svijet sazna istinu da će Bog učiniti kraj grijehu i, zlu, i smrti. A vječnost možemo dosegnuti samo preko Mesije, preko Boga. Bog se na taj način materijalno objavio čovjeku i omogućio nam svojom žrtvom da prihvatimo vjerom to otkupljenje ili spasenje. Tadašnji vođe i narod su promašili. Tužno a mi ne dopustimo si promašaj. Ovo su naši dani odluke. Vjeruj i radi tako da napraviš dobru odluku. Prihvatimo one dokaze koje nam je Bog otkrio. I mi vidimo da se sada proročanstva ispunjavaju. Kao što su onda vidjeli da treba ubrzo doći Mesija, mi sad vidimo. Samo što će on sada doći kao konačni spasitelj. Iskoristimo tu priliku da ne napravimo promašaj nego da se utvrdimo u čekanju toga mesije koji je zapravo sada bog koji će doći u slavi